Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona trebalo bi biti primjer u borbi protiv nepotizma i političke korupcije. No na posljednjem konkursu za prijem namještenika zaposleni su sinovi visoko pozicioniranih službenika MUP-a i kantonalnih zastupnika te bliski rođaci članova vlade. Premijer se usprotivio netransparentnom zapošljavanju, pa mu zbog toga, kako nezvanično saznajemo, prijeti smjena. Na posljednjem konkursu za prijem namještenika zaposleni su sinovi pojedinih kantonalnih zastupnika i visoko pozicioniranih službenika MUP-a, među kojima je i sin predsjednika sindikata MUP-a Dževada Velagića. Velagić je odbio da govori o tome. Upravo je netransparentno zapošljavanje bilo kap koja je prelila čašu, pa je zaustavljen prijem novih 100 policajaca. Sve je trebalo biti završeno polovinom godine, međutim, zbog unutar stranačkih neslaganja i sukoba na relaciji premijer ministar unutrašnjih poslova, konkurs je odgođen. Očigledno da nije dogovorena podjela oko pozicija, odnosno podjela oko učešća u broju onih koji će biti primljeni, što i dalje govori prilog ovoj našoj činjenici da se taj proces evidentno ne odvija na transparentan način. Ovo je jedan od problema funkcionisanja kantonalne vlasti, zbog kojih bi već u srijedu kantonalni odbor SDA, čiji je potpredsjednik ministar Husein Topčagić, mogao donijeti odluku o nepovjerenju premijeru Gudiću, čiju smjenu, kako nezvanično saznajemo, spremaju predsjednik kantonalnog odbora SDA Mirsad Kukić i predsjednik kantonalne skupštine Senad Alić.